Ajmo gospodo, mi smo se neki od početka još. Dakle, mene su dva kolege jednoga su izabrali za predsjednika. A nisam više ni propustili ako me ne čujete. Dakle, ovako, verifikacijska komisija je temeljem dokumenta predočenih od tajnika. Dakle, imali smo broj predstavnika u Skupštini Hrvatskog čakovskog saveza i broj mišljenja klubova po zajednicama županije u 2018. godinu. Polazili smo od pretpostavke da sve ova dva dokumenta istinite, to su nam bila jedina normalna da je odredimo koji su članovi. S tim što smo zaključili, polazili od istinitosti ova dva dokumenta. Nismo mi neka istražna komisija koja će provjeravati istinitost dokumenta. Dakle, temeljem ovih dokumenta mi smo prebrojali, sad vidim ono što sam zapisao, samo ono, što ti uzmano. S druge strane, da. I zaključili da prema tom popisu ima 45 članova skupština. Nisu nazočni 3 člana, 2 iz Bjelovarsko-bilogorske i jedan udruge šahovski problemista. Čekaj, nije tu bio? Tu je problemista. A problemista, da. Dakle, 3 osobe nisu nazočne, tako da imamo 42 osobe nazočne s pravom glasa. Što znači da nam polovična većina je 22 glasa. Ja ću vam pročitati sada pomenice koja je nazočan, jer mi smo poštivali formu vjerodajnice koje imaju sve one podatke koje su potrebni, one su tamo. Dakle, nazočni su Zlatko Klarić, Ivo Ivanković, Mario Tomasović, Zlatko Rožić, Igor Ševo, Darko Močnik, Franjo Jančikić, Nenad Škare, Toma Rodić, Marijan Purgar, Miroslav Tod, Ivica Kolokovski, Mario Zovko, Renato Vince, Veljko Šagi, Stipo Osmanović, Ivan Đamčević, Nenad Vlašić, Željko Pavlović, Vladimir Cvetnić, Ante Sesar, Denis Rosandić, Ivica Brkić, Branko Šarić, Zvonko Horvat, Hrvoje Matijović i Ivan Maruški, Milan Brigljević, Ferdo Martinović, Željko Ivanović, Valković, Igor Milovac, Popislav Čanić, Mlato Lombarović, Luka Kalić, Damir Rukavina, Oslav Pan, Ivan Mandekić, Roman Tomašić, Boris Galović, Zdenko Kozina i Zvonimir Hernec. To je 42 čovjeka s pravom glasa. Mi također nismo ulazili u to je li neko zapljena ili ne, jednostavno ljudi su se prijavili na propis na dokumentu koji ima sve propisane stvari da bismo ih uzeli u obzir. Isto tako, mi ne možemo ulaziti kao komisija je li neka županija ima pravo na 2 ili 3 glasa, jer smo polazili od istinitosti ova dva dokumenta. Ako nešto nije jasno, ostavljamo skupštini da to odluči, pa ako skupština zaključi da treba postupati drugačije, mi ćemo postupati drugačije. Jer 3 člana verifikacijske ne odlučuju o tome ili neka županija ima pravo ili nema pravo na jednog ili
se zanima. Nas se zanima. Mi smo temeljem ovih dokumenta radili samo. Ne, a to mora pisati tu da možete po tim dokumentima. A to pitajte predsjednika i izvršnu vlast. Čekajte malo. Ja pitam komisiju koja treba raditi po statutu. Ne raditi po nalogu tajnika i predsjednika. Ako mislite da ne treba delati po statutu, da nema pravo, onda to treba, ako hoćemo odstupati, Skupština izglasa. Skupština treba odlučiti je li se radi po statutu ili ne, a ne 3 člana verifikacijske. Prema tome, izvolite vi odlučite je li to po statutu ili ne, a nas trojica nećemo se s tim reći. Ja ću samo pročitati članak statuta po kojem... Čekajte, prvo ja završim svoje, onda vi to možete postaviti predsjedniku pitanja, ne. Mi smo na Skupštini, nismo na sada kod predsjednika. Ali ja na to neću odgovoriti, jer meni je na temeljem ovih dokumenta mi smo ovo zaključili. Gledajte, ja ću pročitat statut jer vidim da znaju ljudi da delamo protiv statuta. Znači, to moramo će dokazati. Znači, jasno je, 31. članak, mandat traje 4 godine. Drugo, nemoj šare, vi ste pravnik, ja ne znam koga vi morate zastupati, morate biti samo ovi kastana bude. A tu piše, gledajte, lijepo, predsjedniku, predstavniku Skupštine, mandat može prestati i prije isteka roka. Znači, može prestati na koje je izabran u sljedećim slučajima. Sad mi recite po kojem slučaju ste bio održali. Pa nisam uopće čitao statut, niti sam ja dužan čitati statut. Oduzimate me vrijeme sa takvu stvari. Hoću da se radi po statutu. Prema tome lijepo piše. Njegovom opozivu. Nije to. Podnošenje ostavke. Ali pazite čovječe. Nastupanjem okolnosti kojima ne može obavljati svoju dužnost. O kome se to radi? O čem se radi? Ne znam o čem se radi. Da li ima pravo izabrani delegat biti tu? Znači, on ne može biti... Pa to o tome verifikacijska ne odlučuje. Mi smo samo zaključili ko je tu. Molim lijepo sada da mi recite... Pozovite me odgovornost onda autor ove isprave, a ne naš. Znači, molim da se da na glasanje da li ćemo postupiti izvan... A upravo vam to govorim. Upravo vam to govorim. U ovom trenutku nismo donijeli ovu odluku. Skupština može reći ovo valja, ovo ne valja, a ne nas trojica. Izvolite. Mislio se radi o drugom delegatu u Sisačko-moslavačkoj županiji. Bitna je razlika između forme i sadržaja. Šalski klub Lekenik protupravno nije registriran. Protupravno. Jer ni jednog elementa nije bilo da se ne registrira. Ni jednog elementa. Znači čak ni one odluke izvršnog odbora da nije član, jer je član županijskog saveza. Prema tome, odluka je donesena protuzakonito. To govori da bi Skupština znala o čemu odlučuje, jer će odlučivati Skupština sada, jer će se morati izjasniti o to. Da li Sisačko-moslavačka ima pravo na drugog člana ili ne. Znači, jedno je što je po statutu, naravno da se ne može ukinuti članstvo na takav način, a drugo je što je protupravna odluka što je donesla i sportska inspekcija koja nije stavljena na stranicu, ta odluka nije stavljena na stranicu, skriva se i još jedna od nezakonitosti koju su radili predsjednik i tajnik. Znači, ako ćemo odlučivati po tome da neko napravi nešto što je u čemu je stvar? Što sam htio pitati? Nisam ništa pitao. Ali kolega, mi moramo ovdje glasati ko je za izvješće verifikacijne komisije, ko nije. Ajmo ljudi srati. Ja nisam i predsjednik, ja sam samo član skupštine. Ja bih vas molio da o ovom s predsjednikom diskutirate je li za prihvatiti ovaj narod ili ne. Mi smo zaključili temeljem dokumentacije. Pravo i pravda nisu isto, to i ja sam slučajno reći pravnik jer ću nastavljati, ali da prvo govorim nisam bio učio da pravo i pravda nisu isto. Prema tome, našu komisiju ne zanima pravičnost odluke. Nas zanima isključivo dokumente koje smo dobili ovdje i mi poštujemo. Na skupštini je da možda izglasa da je nešto drugo ili nije. Ja bih vas molio, možete diskutirati, ali neka predsjednik dalje vodi sjednicu gdje vi
koji od sportskih klubova ima pravo registracije ili ne, ali to nije nadležnost verifikacijske komisije. Verifikacijska komisija temeljem dokumenta do koje nema razloga ne vjerovati je donijela ovakve, pronašla ovakve stvari. I ja bih molio da predsjednik dalje preuzme vođenje skupštine, jer ovo nije dalje. Ako treba, ja ću još pojasniti. Hvala verifikacijskoj komisiji. Gospodin Dančević, samo jednu rečenicu za slovenje, jer je sporo. Od ovoga tumačenja je nejasnoće u našem statutu koje traže izmjene, dopune, pojašnjenja. Člankom 25 je regulirano, odnosno propisano tko čini skupštinu. Tko sačinjava skupštinu sa kojim predstavnicima. Ali nedostaje taj podatak kada se to utvrđuje. Kada se utvrđuje, znači skupštinu sačinjavaju koji nam predstavnik članstva skložu, koji nam do 5 registrani klubovi i tako dalje. Ali nedostaje podatak u statutu da se to utvrđuje koncem godine, početkom godine, na svakoj sjednici skupštine i tako dalje. Znači, to je nedostatak našeg statuta gdje je nepreciznost, ne znamo kako ćemo postupiti po tome. Predlažem da se u svoje izvješće verifikacijske komisije i da se, kao što je rečeno u izvješću, mi skupštinari, odnosno predstavnici u skupštini, izjasnimo o pitanju drugoga mandata za predstavnika Sisačko-moslavačke županije. Molim vas, ako je moguće da to date na glasovanje, da se izjasnimo ko je. Mi možemo glasati prihvaćanju izvješća verifikacijske komisije. Izvješće je bilo znači da je traje broj ljudi tu, a da se u mandatu oni nisu donijeli odluku, nego da se mi izjasnimo. To je izvješće. Je tako? Ne, izvješću je da je broj 42 i po meni glasamo o tome da li je 42 ili se ne prihvaća izvješće, pa naravno. A imamo prijedlog, idemo glasati za njega. Imamo vaš prijedlog i dajem na glasanje izvješće verifikacijske komisije. Ali nećemo njega završiti. Pa ne. Znači, Sisačko-moslavačko, odnosno Lekenik je bio član prošle skupštine. Ja nije član. Temeljem koje odluke on nije član? Ta odluka ne postoji uopće, to je samovolja tajnika ljudi. Verifikacijska komisija postoji upravo to da takve stvari uradi. Da traži dokument temeljem kojega više Lekenik... To sigurno nije samovolja tajnika i te je rekla, napisala da nikakvog razloga nije... Gospodine Klarić, evo sve mi poznamo, idemo glasati. Prihvaća izvješće ili ne? Molim vas da predsjednik verifikacijske komisije ponovi svoje izvješće, ako sam dobro čuo. On je rekao da je nastupljen toliko, a da u mandatu oni nisu donijeli odluku, nego da se o tome izjasni skupština. Ja znam da se o tome, odgovoru izvješću stegovne verifikacijske komisije odlučuju. Ali ako je izvješće 42, onda to znači da se... Znači je 53, ali nije na popisu. Ali onda se ne prihvaća izvješće... Provedi izvješće, drugo ništa. Provedi da glasamo za glas koje oni su rekli da li prihvaćamo njega i ne. Ako ne, ako ne ostaje... Dajem na glasovanje ko prihvaća izvješće verifikacijske komisije. Prvo da dopunimo ovo. Nema glasova, ako se čuje. Čemu je problem? Što je verifikacijska komisija rekla da je nazočno toliko ljudi prema vjerodajnicama, a da skupština se izjasni u 43. čovjeku koji je nazočan na sjednici skupštine, da li ima pravo glasa, nazočan sjednici. Ja ću moliti gospodina Vlačića da još jednom ponovi. Radi se o tome da verifikacijska komisija se proglasila nenadležnom za odlučivanje ovom još jednom kandidatu. I mi smo konstatirali da ispravnih vjerodajnica ima 42, da tako, 42 koje udovoljavaju formi vjerodajnica. To je jedino što mi možemo reći
I onda smo na temelju toga postupili. Što se tiče ovoga, verifikacijska komisija nema dovoljno dokumenata niti saznanja da može odlučiti nas trojica je li neko jedan klub registrira ili ne. Mi službeni podatak imamo ovdje da nije. Još jednom kažem. Mogu ja imati osobni stav da je trebalo registrirati taj klub i puno ranije, ali pravno on ovdje ne postoji. Prema tome, dalje na skupštini hoće li odlučiti da se priznaje još jedan glas Sisačkog ima. A ja nisam najbolje odlučio hoće li glasati o izvješću verifikacijske komisije. Pa to je izvješće verifikacije. Pa to je možda nije. Ja sam zapravo da svoj da tako prihvatim. Dajem na glasovanje tko prihvaća izvješće verifikacijske komisije. Tko je za? Pa ne, gledajte, pa nije to je, on je rekel, nije definiran, moramo definirati. Da li je ovaj drugi prijedlog, gdje ide i onda ćemo... A dobro, mi ćemo i glasati, i onda možemo dobiti dio da se nema glasati. Mogu ja govoriti? Ovako, predsjedništvo, ja rekao da mu je jedan glas spor, morate jedan verifikacijski, molim? Zato je. Glasati ovih 42 i drugo glasanje za to. Da, molim vas. Ma idemo, a gledaj. Ovako, znači, prvo jasno je rečeno da je diskutabilan 6. glas u Sisku. Idemo o tome glasati. To je spor. Šesti klub u Sisku. Gledajte. Izvješće verifikacijske komisije je dato. Mi ćemo imati poslije točku športske inspekcije i to ćemo poslije provesti odluku kakva treba biti. Ja bi prihvatio ova 42, što ćemo provesti dalje i to je to. Ako se slažete s tim. 52, je. Logično je da skupština odluči o tom glasu vezano prije odluke i usvajanja verifikacijske komisije. Ako je usvojena verifikacijska komisija izvješća, onda više ne treba ni raspravljati o tome. Znači, prije usvajanja verifikacijske komisije neka skupština odluči da li Sisačko-moslavačka županija ima 2 člana ili nema. Predsjedniče, u čemu je problem? Po meni nema problema. Na glasovanje je 42. Ako vi mislite da to nije, onda nemojte prihvatiti izvješće verifikacijske komisije. Ako mislite da prihvaćana izvješća verifikacijske komisije da se skupština izjasni o mandatu drugog predstavnika sa Sisačko-moslavačke županije. To je zahtjev nas ovdje većine, molim vas da stavite na glasanje, pa ćemo vidjeti to će se prihvatiti ili ne. Ajde, predsjedniče. Vi traže prvo za Mi ne primamo neke članstvo i ništa. molim nas malo tiše. Dajem na glasovanje ko je za to da gospodin Antunac ima pravo glasanja. Drugi
delegacije. Dobro, to je to. Ne možemo verifikaciju glasati. Drugi delegacije, gospodin Zovko. Čekajte za oko. Ljudi, ko ima pravo glasati o tom 43. mandatu kad mi ne znamo ko je verificira, stvarno? Ko ima pravo glasati o tome kad ne znamo ko od nas glasuje? Ko će glasati o tome kad nismo verificirani mandati, ljudi? Sramno. Bilo namjerno glasati. Reda se poteza. Znači, u Hrvatskoj Ne možete glasati, idemo verificirani. Kako su mogli glasovati o verifikacijskoj komisiji, a nikom nije verificiran mandat? To je nedostatak isto u statutu, nedostatak u poslovniku, gdje to pitanje nije regulirano, treba biti regulirano prije sjednice skupštine, gdje se točno utvrdi, a tu je stručna služba saveza, glavni tajnik koji je to trebao utvrditi prije sjednice skupštine i onda se na sjednici skupštine kreće od dnevnog reda i svega ostaloga. Evo u ime delegata Vukovarsko-srijemske županije, mi smo mislili jedan prijedlog kasnije, dakle dao bi godinu. Znači, ajmo se ovdje dogovoriti da svako ima po pojedinoj točki pravo raspravljati 2 puta po 3 minute. Jer ovo će trajati u nedogled, ljudi moji, pa ovo neće završiti nikad. Ajmo evo ponoviti smo i šakovski sad, ja predlažem evo malo. Imamo točku poslovnik o radu skupštine. Da, pa 3 minute je dovoljno. Ako ne možete u 2 minute reći šta imate, onda je to bez veze priča. Serete 2 godine. 2 godine serete. Evo rekao, ko zna se sad. Evo, ko zna šakovski sad, evo, tu smo za 10 sudaca, ja nisam ljudske. Evo, mi smo poneli cavarski šak, imamo neki druge, sve imamo. Uzmimo, šta je cijelo reći sad. Evo ovako, ja ću pročitati sa zadnje sjednice. Zapisnik sa zadnje sjednice smo imali par godina mandata Vigljelića i Klarića, gdje je isto komisija utvrdila da je 37 valjanih, izborni su mandati Vigljelića i Klarića, nakon toga su glasovali o tome da li oni imaju pravo biti na sjednici skupštine ili nemaju, jer im je bila izrečena suspenzija. Evo, pogledajte zapisnik, sad ćemo ga usvajati, ako ste ga pročitali, pod izvješćem komisije za verifikaciju mandata. Evo idemo, dajem na glasovanje da li drugi predstavnik Sisačko-moslavačke županije ima pravo glasa na ovoj skupštini. Ko je za? Samo fino dignite, ne mogu ja vidjeti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ko je protiv? Suzdržan? Dajem na glasovanje izvješće verifikacijske komisije. Ko je za? Ko je protiv? Suzdržan? Idemo na izbor zapisničara i ovjeravatelja zapisnika i poslije toga idemo na utvrđivanje dnevnog reda. Za zapisničara
Predlažem gospodina Baruškina i gospodina Šelu, ne za zapisničara, za ovjerovatelje zapisnika. Gospodina Baruškina i gospodina Šelu. Ja se ne slažem, prvi put sam ovdje pa želim malo upoznati, tako da ne bi uzeo u Za zapisničara predlažem Đančevića. Ima još predloga? Dajem na glasovanje prijedlog da gospodin Đančević bude zapisničar. Ko je za? I ovjerovatelje zapisnika, znači gospodin Kolakovski i gospodin Rožić. Ko je za? Protiv? Suzdržan? Molim gospodina Đančevića da preuzme. Prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda. Prijedlog dnevnog reda ste dobili. Evo, mi predlažemo izmjenu dopunu dnevnog reda. Ja predlažem. A vi ste glasali na mene, nisam rekao mi, nego ja predlažem, vi ste glasali. Znači, izbor članova komisije za verifikaciju mandata, izvješće komisije za verifikaciju mandata, izbor zapisničara i ovjerovatelja zapisnika, usvajanje dnevnog reda, usvajanje zapisnika sa sjednice skupštine održane 3. veljače 2018. godine. Znači, izmjena statuta, Poslovnik o radu skupštine, pravilnik o stegovnoj i materijalnoj odgovornosti, postupanje po rješenjima sportske inspekcije. 7. Glasovanje o povjerenju predsjedniku Hrvatskog saveza gospodinu Rolandu Tomašiću. 8. Program rada i financijski plan za 2019. godinu. 9. Izbori u FINI i EKO. 10. Odnos Kuša i HŠC-a temeljem odluke izvršnog odbora od 28. 11. točka. Potvrda zapisnika sa sjednice izvršnog odbora održane 28. te potvrda zapisnika sa sjednice interesne sjednice održane na 1.7. 12. Šakovska nagrada i 13 razna. Gospodine Brkić, možete li to pismeno dati? Može. Gospodine predsjedniče.
Ovdje pod točkom 7 glasovanje o povjerenju predsjednika Hrvatskog šahovskog saveza. Za to treba vanredna sjednica skupštine. Ne treba, gospodine predsjedniče. Treba, tako je u statutu. Izmjena statuta je prošla prije, gospodine predsjedniče. Ne možete vi na skupštini koje mijenjate želite promijeniti statut. I druga stvar što Olimpijski odbor mora prihvatiti izmjene i novi statut ako se donosi. Predsjedniče, molim vas, glasamo na našem prijedlogu 3 minute i 2 puta u temi, da ne bi bilo kasnije, nemam pravo. Druga je došla. Onda ćemo dalje raspraviti. Sad što vas dvojica 6 puta, već sebe će odgovarati. Znači 3 minuta i po 2 puta vas Moje za taj prijedlog, ne dodatka 2 sekunde samo. Ja ne bude ovo cijelo noć vas dvojica. Imamo poslovnik, kad dođe do poslovnika. A ne, postoje će druga točka, neće možda to reći. Može funkcionirati, tako će neko svak vremena prići. A da li pod točkom statut, poslovnik, pravilnik da donesemo pod... Dajte jedno na glasanje, pustite sve priče, znači. Ne možete raditi skupštini raditi po poslovniku i statutu koje ova skupština gleda raditi. Tek ne idu. Dajmo to na glasanje. Prvo je dan prijedlog za dnevni red. Ajmo prvo. Ovo je dan naš prijedlog. Prvo je dan naš prijedlog prije svega ovoga prisutno nego Ako se čovjek koji zapisnik, ne znaš šta je prvo. Nećemo čekati nas da glasamo za to. Onda je gotovo. Ko je za? Šta će se njih dvojica cijelo noć prepirati koju Ja dajem na glasovanje prijedlog da svako ima 3 minute, 2 puta po 3 minute o jednoj temi. Ko je za? Svaki predstavnik. Svaki Možete malo. Ko je protiv? Evo, ko je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Ja neka smo jedinstveni. Treba ga uniti. Ja ću dati ovo na glasovanje, ali to je protustatutarno. Dajem prijedlog, prvo predloženi koji ste dobili sa materijalima prijedlog za dnevni red. Daj ga, pročitajte da čujemo. Znači izbor članova komisije za verifikaciju, izvješće komisije za verifikaciju mandata, izbor zapisničara i ovjerovitelja zapisnika, usvajanje zapisnika sa skupštine održane 3.2.2018. Razrješenje članova izvršnog odbora i potpredsjednika, imenovanje članova izvršnog odbora i potpredsjednika, program rada i financijski plan za 2019. Statut poslovnika o radu skupštine te pravilnik o stegovnoj odgovornosti i stegovnom postupku HŠS-a, šahovska naklada, odnos HŠS-a sa HUŠS-om, izbor u Svjetskoj Europskoj šahovskoj federaciji i 12 ostala pitanja. Dajem na glasovanje ko je za ovaj prijedlog dnevnog reda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10.